Međunarodna komora mladih danas je organizirala edukativni projekt pod nazivom Edukacijom do zaposlenja. Cilj ovoga projekta je proaktivno osposobljavanje mladih osoba za pronalazak posla. Ovim projektom spojili smo teoriju i praksu. Naši predavači su bili profesorica Marina Boka-Lovrić, Ines Bokan, Milan Mirjanić i Matija Gracin. Prvenstveno predavanje ima smisla da podijelimo neke informacije ljudima, mladim ljudima koji se okreću prema tržištu rada, kako bi mogli biti pripremljeni i u biti ne napraviti neke greške, odnosno pogreške, koje bi mogli ih kočiti u tom razvoju svoje karijere. Ako žele potražiti posao i svoj život početi negdje drugdje, vani, u inozemstvu, kako poštovati njihova pravila pisanja životopisa ili sažetka zvanoga resume? Predlažem ljudima da pohađaju što više toga, da što više nauče. Danas se moglo čuti 3 do 4 stvarno izvrsna predavanja na kojima se jako puno moglo naučiti. Neke su firme čak otvorile svoje vrata i rekli najbolje načine kako je moguće pristupiti, koje greške kandidati rade, što treba popraviti, što ne treba, što treba mijenjati, što ne treba i slično. Zapravo sve ono što sam očekivala ispunilo se možda čak i više. Na primjer, znala sam da ću čuti tako iskustva iz prakse ljudi, znači koje već rade jako puno godina, baš na nekim pozicijama. Pa evo, prvi put da sam bio na ovakvom nekom predavanju. Dobro je čuti u svakom slučaju, vidjeti gdje su te najčešće greške kod sastavljanja životopisa. Bilo je puno pitanja, što znači da još uvijek ima prostora za dodatne edukacije na ovu temu, jer zapravo tu nikad niste gotovi. Uvijek treba učiti, uvijek se treba educirati. Svima želim puno sreće na sljedećem intervju. Hvala vam na pozivu. Cilj Međunarodne komore mladih Rijeka je pronalaženje problema i njihovo rješavanje. Ovo je bio naš način. Hvala.